Pa moj odnos s novcem se mijenjao kroz godine samo tako. Ja kažem da sam prošao cijeli roller coaster emocija i odnosa sa novcem. Od onih siromašnih studentskih dana kad je sve krenulo, pa do nekih stabilnih prihoda u firmi i zaposlenika. To je ono nešto što se stalno mijenja i još uvijek dan danas se mijenja. A najveća promjena u mom odnosu s novcem bila je promjena mentaliteta, pa neću reći neimaštine, ali mentaliteta oskudice u mentalitet izobilja. Ne znam za ostale, ali ja sam od malena i u školi nekako, i u obitelji, i posvuda učio kako novac ne raste na grani, ne pada sa drveta, s neba ili ne znam ni ja šta, i novca nema puno, tako da se mora paziti na svaku kunu, to je danas na svaki cent ili euro, i to je taj neki mentalitet oskudice. Nema puno, moraš grebat, čuvat, čupat. Ima u tome nešto, naravno, i znamo zašto nam je tu na ovom području takav mentalitet, što smo sve prošli u zadnjih 20, 30 i više godina na ovom području, u ovoj državi, ali taj mentalitet jednostavno stvara grč u želucu, stres i malo što možeš postići kad si u tom stanju stresa i grča. Jednostavno, kad sam sebi u glavi preokrenuo, prekliknuo taj mentalitet oskudicu, mentalitet izobilja, u uvjerenje da novca ima koliko god hoćeš i samo ako radiš, ako stvaraš neku vrijednost, možeš ga zaraditi koliko ti god treba, tu je sve kliknulo. Tu je nestao taj stres, strah, grč u želucu i bez toga ide puno lakše. Znači, daleko od nekog Jeff Bezosa ili nekog ali idem svojim tokom, imam koliko mi treba i puno je ljepše i lakše na ovaj način. I sad kad se ovako priča o mentalitetu oskudice, mentalitetu izobilja, nekima to zvuči neki hokus pokus je, meni treba malo drugačije razmišljanje i novac će sad padat s neba. Prvo, novac neće nikad padat s neba, treba ga zaraditi pružajući neku vrijednost, ali gledaj šta se događa. Kad si u mentalitetu oskudice, na što se fokusiraš? Na to samo kako sačuvati novac i kako ga nema dovoljno. I ako stvarno vjeruješ da novca nema dovoljno i da samo moraš sačuvati ovo sitno što imaš, pa nećeš se svjesno ili podsvjesno uopće truditi kako ga zaraditi ili kako doći do njega. Obrnuti mentalitet obilja, gle, ako vjeruješ, pa para ima koliko hoćeš, samo se treba malo potruditi, naći način kako da ih zaradiš, kako da pružiš drugima vrijednost, bum, odmah si u tom drugom mindsetu, odmah tražiš nove prilike. Jer naravno da je potrebna i sreća, ali ako si ti fokusiran na sam sebe, na tu svoju jednu vrećicu, biti na kauču, i to je to, ništa se neće desiti. Tako da mentalitet obilja daje ti zapravo širiti vidik, da i vidiš tu neku priliku gdje možeš uspjeti. I to opet primjer je novac, ali vrijedi za sve u životu. Ako imaš krivo uvjerenje, ako vjeruješ da ti sporo učiš, da tebi ne ide, da ti ne možeš, pa gle, to možda je istina, vjerovatno nije istina i nećeš se truditi. Jel tako? Ako ja ne vjerujem da mogu naučiti ovo, pa neću se ni potruditi, barem ne sa 100% moje mogućnosti. I za kraj, ne zaboravi, zaprati za još ovakvih videa.